Točno je mjesec dana do Badnjaka, samo nekoliko do paljenja adventskih svjetala diljem Hrvatske. Gradovi se natječu u ukrasima i programima, za vrhunac u novogodišnjoj noći se ne štedi. Tko će Hrvatsku zabavljati na ulasku u 2026. zna Ružica Đukić. Došlo je vrijeme za jedno od najiritantnijih pitanja. Gdje ćete za novu? Koji su vam planovi za novu godinu? Nikakvi. U krevetu. Ostat kući, ništa ne radi. To su mi svi plan. Možda je prerano, ali se čini da većini doček nove godine ne znači puno. Koji je datum? 24.12. Preloše. Da, nemam još planove. A gradovi su i ove godine odlučili odriješiti kesu. Najviše standardno Dubrovnik. 3, 2, 1! Trošak Merlina, glavnog novogodišnjeg izvođača, je 130.000 eura. Očekujemo veliku posjećenost. Osim Merlina nastupit će i Hilson Mandela i Jakov Jozinović. Dubrovčani će imati i reprizu nove dan kasnije s Petrom Grašom. Splićanima koji su se razveselili informaciji koja je ovih dana kolala u medijima kako će ih na rivi raspjevati grupa Dalmatino, žao nam je, moramo vas razočarati. Dalmatino ne nastupa, ali tu su drugi izvođači. Za novu godinu nastupa Baby Lazanja i Željko Bebek, DJ. Očekujemo jednu posebnu novu godinu, doček nove godine, advent u gradu Splitu na 10 lokacija. Iskreno čudna kombinacija, ali super. Volio bi da je bio i Dalmatino. A koje vi izvođače priželjkujete? Pokojnoga Olivera, bolesnoga Mišu kojemu želim što bolji oporavak i što brži. Rijeka će za doček potrošiti 73.000 eura za 6 izvođača na Crodens partiju. Scena M, Indira, Simplicija, Alka Vujca i slično, i vjerujem da će to svim Riječanima pobuditi naravno nekakvu nostalgiju, da će prepoznati, zabaviti se, zaplesati. Makarane će u novu uvesti Dražen Zečić. Svojim su adventom uspjeli prošle godine povećati noćenja za 13%, a u odnosu na 2019. ostvarili rast u noćenjima i dolascima veći od 200%. Ide nova godina, ko će biti kraj tebe? U Slavonskom Brodu nastupit će Crvena jabuka, u Karlovcu Maja Šuput, a u Puli Neno Belan na forumu, na Portarati bit će Guštav i Ivan Licula. Što se tiče pripreme i onda malo ušli smo mi u siječanj sa programom, imat ćemo Mila Kekina, Hilsona Mandelu, Butch Cassidy. 2, 1! A tko će nastupati u glavnom gradu? Nisu još rekli, jer su rekli, nema pojma. Nisu. Kažu da će izvođače i program objaviti uskoro. Koje bi vi izvođače doveli na novu godinu? Ne znam, stvarno. Thompsona. Iz grada Vukovara još nisu objavili tko nastupa za staru godinu. Još je uvijek sve moguće. Kazaljke se poklope. Cestom, morem ili optikom. EU spaja Hrvatsku s Europom i Europu s Hrvatskom.